Iz gradske uprave jučer su objavili podatke prema kojima su količine miješanog otpada s brodova na kružnim putovanjima i do 3 puta manje od količina iz primjerice hotelskih kuća i zračne luke. Maro Krisić, koji je i započeo cijelu priču, brojkama je bio iznenađen. Stojim iza onoga što sam govorio i dalje tvrdim da je otpad preuzet iz luke Dubrovnik, iz lučkog područja, dakle svih onih koji operiraju u lučkom području, to su i kruzeri i manji brodovi koji također putuju i voze putnike na kružnim putovanjima, izletnički brodovi, da su te količine otpada puno veće nego količine otpada preuzete iz bilo kojeg od ovih subjekata koji oni navode. U nadi da će se, kako kaže, u sljedećim danima situacija rasvijetliti, Krisić je poručio i kako je cilj njegovih kritika u samom startu bio da se gospodarenju otpadom pristupi na pravi način. Jutro se Krisić o priopćenju ispričao uz naznaku da je to važeće, jedino ukoliko su podaci koje je grad objavio točni. Direktor Luke Željko Raguž je prema njegovoj isprici skeptičan, no djelomično likuje jer je time ispalo da je od početka govorio istinu. Pa ja sam isto tako shvatio da se posuo pepelom na neki način, da je pogriješio. Ono što je meni tu zapravo bitno je da od početka vjerojatno Luka Dubrovnik nije bila fokus, već sam bio osobno ja, jer ti ljudi jednostavno ne mogu razumjeti, to jest možda su htjeli biti na mojoj poziciji, pa onda zbog toga su bili ovakvi napadi. Volim zapjevati ono od Bijelog dugmeta, što bi dali da su na mom mjestu, da vas mrze, a da vam se dive. Raguž ističe kako je medijska hajka ostavila negativan dojam o Dubrovniku kao destinaciji. I s ovim koju smo poruku poslali, ajmo sad poći na aerodrom i blokirati aerodrom da, ne znam, avioni više ne smiju dolaziti u grad Dubrovnik ili velike hotelske kuće. Hoćemo reći da tjeramo turiste, da postajemo geto. Iako je Krisić jedini u potpisu priopćenja, Raguž smatra da iza svega stoje i članovi kandidacijske liste grupe birača Srđe grad. S njima nikad nije gotovo jer oni puno ne radi, imaju puno vremena za smišljati nekakve ovakve stvari, ali na mene dalje radim da od Dubrovnika pravimo jednu pravu destinaciju, najrazvijeniju na samom Mediteranu, i mi ćemo to raditi dalje bez obzira na napade koje oni pokušavaju, ne znam, iz dana i dan, iz tjedan u tjedan proizvesti. Podsjetimo, o ovoj se temi govorilo i na protekloj sjednici gradskog vijeća. Do konkretnog se zaključka nije došlo, no pojedini su vijećnici izrazili zabrinutost jer dubrovački će se otpad još 2 godine odlagati na Grabovicu, a nakon toga će se morati iznaći drugo rješenje. Prema riječima župana Nikole Dobrostavića, Centar za gospodarenje otpadom u najboljem bi slučaju mogao biti gotov koncem 2022. što je još uvijek nedovoljno brzo da bi se otpad samo preusmjerio.